Predsjednik Crne Gore Filip Vojinović smatra da je odluka ministara Sjeverne alijanse potvrda uspjeha naše države na putu euroatlantskih integracija. Zaista zavrijedili da budemo u akcijnom planu članstva i članstvo u akcijnom planu i MAP kao predvorje NATO-a doživljavam kao priznanje Crnoj Gori za sve što je učinilo u reformama vojske, za priznanje Crnoj Gori za ono što je svojim primjerom pokazala i naravno za dodatnu obavezu Crnoj Gori da nastavi intenzitetom tih reformi kako bi Crna Gora bila što prije u NATO. Predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić kaže da uspostavljanje strateškog i neraskidivog partnerstva sa državama NATO-a predstavlja priznanje kojim se osnažuje osjećaj pripadanje demokratskom svijetu. Krivokapić smatra da su ovom odlukom države NATO prepoznale Crnu Goru kao pouzdanog i kredibilnog partnera. Članstvo u MAP predstavlja dalju obavezu Crne Gore, kaže ministar odbrane Boro Vučinić, i očekuje dalju podršku saveznika na, kako je rekao, izvjesnom putu ka Sjevernoj alijansi. Bićemo posvećeni veoma tim zadacima, tom strateškom cilju, jer smatramo da jedan takav put je apsolutno u interesu razvoja i dalje bezbjednosnog puta ovog prostora, Crne Gore i regiona i naravno prije svega u interesu generacija koje će živjeti ovdje u Crnoj Gori. Ministar inostranih poslova Milan Roćeni ocjenio da je odluka o MAP-u još jedan dokaz politike otvorenih vrata koju je snažno promovisao generalni sekretar Andreas Rasmussen tokom posjete Podgorici. Ovim se šalje snažna poruka da alijansa vjeruje u kapacitete Crne Gore i zemlje Zapadnog Balkana. Roćen je najavio da će Crna Gora odmah nakon toga započeti rad na pripremi godišnjeg nacionalnog plana za MAP.